Zaslužena 3 boda idu na našu stranu, odigrali smo jednu dobru utakmicu, držali smo loptu svih 90 minuta, šta da smo okrenuli sa još kojim pogotkom, ali eto možemo biti zadovoljni sa ovom prvom utakmicom, ovom proljetnom dijelu, idemo, nosimo ta 3 boda, idemo probati što prije stići Rijeku. Gdje bi mogla Rijeka kiksati po vama? Pa ne znam, vidit ćemo, pratit ćemo ih, ali ne trebamo se previše opterećivati njima, mi moramo biti dobri, igrati dobro, pobjeđivati i mislim da oni neće moći pratiti ritam. Što je unio novi trener? Mi imamo dobru atmosferu, dobro se radi, dobro se trenira i svaki trener donese nešto svoje novo, tako da neću sad o pojedinostima, ali mislim da se to vidi na terenu i da dobro izgledamo i mislim da će biti još bolje. Belupo se pokazao još jedan tvrd orah, imaju recept za našu igru, ali bez obzira na to mi smo stvarili par prilika koje smo trebali realizirati i utakmicu prije kraja prijeli stvarno mirno i ništa, moramo se krenuti sljedećem kolu u Vinkovce i tamo je opet idući na pobjedu. Po meni je bilo najbitnije, su bili 3 boda. Znali smo da će biti teško, prva utakmica, kiša padala, ali po meni mi moramo bolje ako želimo osvojiti prvenstvo. Sada vidjet ćemo šta će biti, ali nadam se da nastavak sezone da ćemo biti bolji. Evo, vratio se Dinamo, pa kako ste primili igrači i trener? Sve dobro, sve kako sam i zamislio. Sad moram se spremiti da vrati na najbolji mogući način. Naravno da se nadamo da će Osijek uspjeti izvući barem bod, ako ne pobijediti. Naravno Osijek je dobra momčad i naravno se nadamo kiksu Rijeke.